Pozdrav ljudi, danas ćemo raditi challenge, odgovarao sam na pitanje da li ću raditi challenge i rekao sam da hoću, evo prvi challenge, ako ne računam onaj Clash Royale sa Veljkom, to je bio challenge u Clash Royale, ali nema veze. Kao što vidite, ovdje ću upojesti 5 keksa za 1 minut, da vidim da ću uspjeti. Malo su se raspali, ali nema veze. Puknuli. I sada kreće. Kao što vidite ljudi, nisam ušao, znači on će težak. Kao što vidite, pašam 2 keksa. To je bilo to što sam pripravio. Ako vam se svidjelo, ostavite like, subscribe, pozdrav.